Luka, prije svega čestitke na velikoj pobjedi, čestitke na pogotku, čestitke na velikoj utakmici. Vidjeli smo i kod tebe, probuktale su emocije. I nakon gola, a i naravno nakon zadnjeg slučaja zvižduka. Prvo, hvala vam na čestitkama i za pogodak i za pobjedu. Je, mislim, stvarno fantastična naša utakmica od prve do zadnje minute. Konstantna dominacija, konstantan pritisak i na kraju zaslužena pobjeda koja je mogla biti uvjerljivija. Reci mi nekako, jesi se ti dogovorio s trenerima oko broja na dresu? Imaš broj 70, najčešće ulaziš u 70. minuti i najčešće to ispadne i najbolje. Ako će ovako ulaziti svaki put, onda potpisujem odmah. Kako si doživio cijelu utakmicu? Dinamo se nametnuo od samoga starta. Je li ovo jedna od možda najboljih utakmica sezone? Pa mislim da možda čak i je. Ovako prekrasno u jednom ambijentu koji smo dugo svi čekali i 90 minuta potpune dominacije, stvaranja šansi, praktički ograničili protivnika na minimum. Mislim, odlična utakmica, baš odlična. Fenomenalno. Međutim, u svim tim opravdanim lovorikama i čekajući naravno zadnje kolo i nadamo se jeli proslavu naslova prvaka, smjestila se utakmica protiv Šibenika u gostima. Koliko je to zamka, koliko je to u psihološkom smislu zamka, jer vidimo da je Slavlje već prisutno. Pa je, sigurno da je Slavlje prisutno, ali Slavlje je prisutno zbog pobjede u derbiju, zbog jednog velikog koraka koji smo napravili prema tituli, ali ne smijemo se zavaravati da je to gotovo, da smo riješili, da smo već prvaci. Vjerujte mi da u slačionci to stvarno nije tako, svi smo svjesni da nas čeka utakmica u Šibeniku u kojoj možemo postati prvaci i to ćemo i napraviti. Luka, hvala i sve. Hvala vam. Dario, čestitke na velikoj utakmici. Reci mi, kakav je što, evo, pri izlasku si dobio ovacije publike? Pa hvala prvo puno na čestitkama. Presretan sam, prelijep osjećaj, to doživit, prvi put mi ovo bilo i jednostavno presretan sam. Možemo reći da je zapravo Dinamo, uključujući naravno svakog od vas pojedinaca, pokazao karakter u, kako se to voli reći, pravom trenutku. Dakle, derbi, tri kola prije kraja, prvenstvo otvoreno, vi odigrate možda najbolju utakmicu sezonu. Kao cijela momčad, ali i vi kao osoba? Pa eto, tokom sezone smo se možda mučili, ali svi znamo šta je Dinamo i to smo htjeli pokazati u ovoj utakmici, jer jednostavno smo došli do zida gdje smo morali. Cijela ekipa odreagirala odlično i presretni smo zbog pobjede i to je to. Jel te boli još ono nakon što je Jevgen Čeberko uletio? Pa ne, boli se, u redu. Sve u redu. Koji ti je najdraži trenutak u ovoj utakmici? Definitivno gol. Hvala ti. Hvala vam. Bruno, prije svega, čestitke na velikoj utakmici. Evo, pogledam semafor, nisi se opisao u strelce, ali sudjelovao si u svakom golu, a ona prva akcija, prvo dodavanje, je li možda najljepši potez karijere? Evo, možda smo još vrući dojmova ovako, ali estetski gledajući. Sigurno nije najljepši potez karijere. Jako puno dobrih poteza i velikih utakmica, ali u svakom slučaju drago mi je da sam doprinio momčad i na ovaj način, i svojim asistencijama i igrom. Uvijek sam bio tu za momčad i rezultat mi uvijek bio primaran. Moji golovi toliko ne. Bilo bi lijepo da zabijam više, ali ja sam tu u funkciji momčadi. Mnogi su govorili zapravo, vjerovali u Brunu Petkovića, unatoč medijskim napisima koji ti nisu išli u prilog. On će riješiti prvenstvo, on će proigrati kada bude trebalo, on će biti taj koji će povući Dinamo do naslova. Upravo to se zapravo sad događa u ključnoj utakmici protiv Osijeka, nakon što je Hajduk pobjedio s 3-0 i odgovorili ste istim rezultatom. Pa gledajte, nisam kako ni u najtežim. Navodno najtežim trenucima ove sezone. Uopće zapravo ne želim ni komentirati medijske natpise ni ništa. Tu sam momčadi koja je prvo u prvenstvu, momčadi koja će, kako sad izgleda, kako stvari stoje, osvojiti naslov i to kako sam prezentiran u javnosti nije moja stvar i nije nešto što mene treba zanimati. Trebam se fokusirati kako sam se u ovom periodu gdje možda nisu igre bile na nivou onoga što ja očekujem od sebe, ali radim, maksimalno sam fokusiran na sebe i sada i bit ću i dalje i nadam se da će rezultati to i pokazati. To što kažeš, to su i svi treneri govorili od samog početka, da zapravo tvoj angažman ni na treninzima ni na utakmici zapravo nikada nije bio upitan. Reci mi, koji vam je bio još dodatni impuls prije
ove utakmice. Slavimo 40 godina do osvajanja naslova prvaka 82. Navijači su razvili taj transparent, mediji stalno nekako spominju da je Dinamo pod ručnom u završnici. Što je bio taj impuls koji je prevagnuo da odigrate ovako veliku utakmicu? Pa gledajte, nije lagano. Mi smo sezonu počeli, ako se ne varam, 1.-2.7. Jako duga sezona, jako puno utakmica. Evropsko proljeće još jednom, gdje smo se pokazali kao jako dobri. Jednostavno nije lagano, pogotovo zato što se zadnje godine čak i nismo nalazili u ovoj situaciji, jer bi osigurali prvenstvo puno i ranije. Ali možemo da odgovorili na pravi način i nije bio potreban nikakav dodatan impuls. Jednostavno smo svjesni situacije, svjesni smo protivnika, svjesni smo derbija i svjesni smo tablice. I tu su naši navijači bili koji su nam maksimalnu podršku dali i prije utakmice kroz tjedan. I danas pogotovo na utakmici gdje stvarno mogu samo čestitati navijačima našim. Dobro, navijači Slave, dali ste si i vi oduška, lijepi rezultat, vrhunska Dinamova igra. Čeka vas naravno zadnje kolo Hajduk, međutim, između toga, unatoč ovoj komotnoj bodovnoj situaciji, čeka vas gostovanje u Šibeniku. Je li moguće da nekako to vam ostane izvan, kako bi čovjek rekao, izvan misli? Pa nije nam sigurno izvan misli, neće nam ostati izvan misli. Svjesni smo šta nam ta utakmica nosi, ta utakmica u slučaju pobjede nosi naslov prvaka, tako da jedini način kako možemo dalje napredovati je da u svakoj utakmici držimo ovu razinu koncentracije, ovu razinu angažmana i siguran sam da našom kvalitetom možemo doći do izražaja. Hvala Bruno i sad. Hvala vam.